pa bi vas molio da odamo počast našem velikom prijatelju Miroslavu Medvedu, velikom sportskom umjetniku, gospodarstveniku i hrvatskom branitelju. Molim vas minutu šutnje da odamo počast našem Medvedu. Neka mu je laka ova hrvatska zemlja. Dragi prijatelji, dame i gospodo, prijatelji sporta, a pogotovo rukometa. Veliko mi je zadovoljstvo da vas vidim u ovak velikom broju i da vas mogu pozdraviti u svoje osobno ime i u ime rukometnog kluba Dubrava. Posebno pozdravljam gospodina doktora znanosti Andriju Mikulića, predsjednika Gradske skupštine Zagreb. Gospodina Damira Oniška, izaslanika gradonačelnika gospodina Bandića. Ujedno je predsjednika Gradske četvrti Gornja Dubrava. Pozdravljam Hrvatski rukometni savez na čelu sa predsjednikom gospodinom Tomislavom Grabicem. Zagrebački sportski savez sa predsjednikom Nikolom Dragašom. Hrvatski olimpijski odbor sa gospodinom Sinišom Krejačem. Zagrebački rukometni savez gospodin Kazimir Ilješ. Upravni odbor rukometnog kluba Dubrava. Veterane i prijatelje rukometnog kluba Dubrava, molim vas, jedan veliki pljesak za veterane kluba Dubrava. Trenere rukometnog kluba Dubrava svih mlađih kategorija, počevši od naše Morane pa do trenera seniora Vlade Šole. I djelatnike kluba, moje prve suradnika, to je gospodin Zoran Mlinarić. I dalje kluba Damir Šerbin. Jako mi je žao da večeras s nama nije gospodin Dragi Utješinović, koji je zbog svojih nekih osobnih razloga se ispričao za svoj nedolazak. Mislim da je njemu itekako mjesto ovdje. To je čovjek koji je držao klub preko 20 godina na životu. Tako da evo i gospodin Dragi Utješinović zaslužio jedan veliki pljesak od svih nas. Mnogo gostiju koje smo pozvali, nažalost, nisu mogli doći jer ima danas dosta događanja u našem gradu. Mnogi obilježavaju obljetnice, godišnjice, tako da, evo, ispričali su se kao da su s nama. Sada bih molio gospodina predsjednika Hrvatskog rukometnog saveza, Tomislava Grahovca, da s par riječi pozdravi prisutne. Hvala lijepo, dobro večer svima. Jako mi je drago da ste svi ovdje i jako mi je drago da ja mogu nazočiti 65-godišnjici rukometnog kluba Dubrava. Rukometni klub Dubrava je u ovom trenutku sigurno jedan od najstabilnijih hrvatskih rukometnih klubova i ono što je najvažnije u cijeloj priči, rukometni klub Dubrava je poznat po tome da uvijek ima svoju rukometnu školu, da se jako puno ulaže u mlade igrače i to se u konačnici dokazalo da od 2000. godine je Dubrava jedan od najstabilnijih premijer ligaša u Hrvatskoj. Zadnjih 10 godina, možda evo malo manje, 5-6 godina, bilježi se veliki uspjeh i uspon rukometnog kluba Dubrava, tako da i ove godine rezultatski gledano Dubrava stalno je u vrhu, ali i napravila jedan dosta veliki iskorak u Europi i igrala treće kolo Kupa EHF-a i to vrlo, vrlo zapaženo, bez nekakvih velikih rukometnih zvijezda sa strane, u pravilu uvijek sa kosturom domaćih igrača. U tijeku ovih puno, puno godina u rukometnom klubu Dubrava bilo je
igrača koji su završili u A reprezentaciji Hrvatske, koji igraju dan danas u velikim europskim klubovima i uvijek je to ljepota vidjeti te sve igrače i sjetiti se da su oni nekad bili u Dubravi. Dubrava je od uvijek bila jedan kvartovski klub i Dubrava se time i ponosi i ja mislim da i u Hrvatskom rukometnom savezu svi su to prepoznali, svi to cijene upravo zbog toga jer je Dubrava bila uvijek svoja i na takav način funkcionira danas. Ja evo jedino što mogu zaželjeti u budućnosti da se na taj način nastavi. Ono što je najvrijednije je kad proizvodiš vlastite igrače i neka bude što više treninga, što više igrača, što više trenera. Želim puno sreće u daljem sportskom radu, u organizaciji kluba, u napretku kluba, da bude Dubrava na ponos i Dubravi i Zagrebu, ali i Hrvatskom rukometu. Ja ću i ujedno iskoristiti priliku da u ime Hrvatskog rukometnog saveza gospodinu Žuncu predamo jednu plaketu kao znak zahvalnosti za rad rukometnog kluba Dubrava. Hvala domaćinu na pozivu. Evo iznimna mi je čast što mogu u svoje ime, u ime gradonačelnika grada Zagreba, u ime vijeća gradske četvrti Gornja Dubrava sve vas lijepo pozdraviti. Prenosim isprike gradonačelnika što večeras nije s vama radi već unaprijed ugovorenih obveza. Ovim putem vam želim sve najbolje povodom 65. rođendana. Svima. Pa evo prije svega predsjedniče rukometnog kluba Dubrava. Dakle, nisam mogao ne doći nakon toliko poziva. Osim toga, tu sam iz kvarta, pa bilo bi čudno da sutra dođem na kavu u kvarta, da nisam došao kao što. Ali dozvolite mi evo prije nego pređem na klub, da predsjedniku saveza, svom prijatelju Kazi i svima iz rukometnog saveza Hrvatskog čestitam na organizaciji prvenstva i Split i Zagreb. Hvala na tome i može se puno od vas naučiti za budućnost kako i što napraviti. Jedino nam je još malo falio rezultata, ali nadam se s drugom ćemo prvenstvo to riješiti. Dakle, dragi prijatelji, dozvolite i meni, evo, kao stanovnik Dubrave, dečko iz kvarta, ali skromno bivši rukometaš. Nekad je to bilo u RK Medveščaku, da smo nekad nešto trenirali što se zvalo rukomet. Da vam čestitam 65. rođendan. Velika je to stvar i meni je zaista čast da sam večeras ovdje. Pričati o tome što je rukomet, što to nosi mlađim generacijama, nema potrebe. To svi znamo. Ali ne mogu reći, ne spomenuti Dubravu kao naš kvart, gdje je očito rastu vrhunski sportaši. Pa tako i rukometaši. Čestitam na prvom mjestu već nekoliko kola, čestitam na kupu neki dan, Bjelovar i ovo, evo Europska liga ide, prema tome radite, dobro je da imate entuzijazam, da imate volju i želju. Ja neću kao predsjednik rukometnog saveza vam dat zahvalnicu i priznanje, ali ću vam reći nešto drugo. Kao predsjednik skupštine imam mogućnost da vam budem pokrovitelj za nešto, pa vi dođite pa ćemo to riješiti. Da klimaju, ali vi ćete nešto morati. I na kraju još jedan put čestitke za 65. rođendan i nadam se da ćemo se svi u ovom broju vidjeti na 70. Hvala lijepo. Pozivam počasnog predsjednika rukometnog kluba Dubrave, gospodina Marijana Glasa, da nas podsjeti na sjajne trenutke iz prošlosti kluba. Poštovani predsjedniče, uvaženi predsjedniče,
predsjedniče Skupštine, predsjedniče Hrvatskog rukometnog saveza, zastavniče gradonačelnika, tajniče, dragi prijatelji. Meni je danas osobna čast, zaista veliko zadovoljstvo što vas mogu osobno pozdraviti. Ja bih rekao u ime ove tu lijeve strane, pozdravite ih puno naših veterana i seniora. Koji su zajedno iznijeli jedno teško razdoblje kad je klub bio čak u trećoj lizi, kad smo sanjali uopće kako ćemo ići dalje, gdje ćemo, to je bilo davne 97. godine, mnogi se toga sjećaju, Vlado je tad bio već zvijezda u naletu, polako išao prema gore, naš današnji trener. No međutim, nije bilo lako, ali u sljedećih nekoliko godina od te 97. samo zahvaljujući ljudima u kojima sam ja kao predsjednik prepoznao puno entuzijazma, puno volje, puno želje. Posvetili smo se maksimalno ovom klubu, dakle, došli su i naši prostori gdje sad jesmo, sagradila se dvorana, selekcije su išle malo po malo, ali ostalo je nešto što ovaj klub oduvijek ima. A to je srce, to je volja, to je jedan entuzijazam, to je jedno prijateljstvo koje se ne može mjeriti sa nikakvim, ja bih se usudio čak reći, na sportskim rezultatima. Ostali su ljudi od tad pa do sada. Kroz ovaj klub je prošlo jako puno istaknutih osoba, ne samo rukometaša, od našeg pokojnog Ivice Šerpezija nadalje, sad da ih ne nabraja. Posebno hvala i našim bivšim predsjednicima kluba, posebno hvala onima kojih nažalost nema među nama, o kojima smo stalno razmišljali i o kojima stalno gajimo određene uspomene. Žao nam je radi našeg Mede koji nas je nažalost napustio, no međutim znam samo jedno, da dok je ovih ljudi, dok je ovih mladih ljudi, dok je naših istaknutih reprezentativaca, dok je naših majke i očeva u ovoj Dubravi, Dubrava je prešla okvire puno, puno prije okvire Dubrave. U ovoj dvorani su igrali vrhunski igrači koji igraju danas širom svijeta. Ne bi previše duljio, dakle, bila mi je čast punih 14 godina biti predsjednik ovog kluba. Zahvaljujem nakon toga i Goranu, i Tomislavu, i Draženu koji su nastavili jednu dugogodišnju tradiciju koja ponovo je oživjela i naša noć veprova. Dakle, moramo se družiti jer ono jedino što imamo to je ljubav prema čovjeku i ljubav prema sportu. Hvala vam lijepa. Dragi gosti, evo počasni predsjednik gospodin Marijan Maras je malo nas proveo kroz sve ove godine do bliže povijesti. Ja ću malo baciti akcent na ovu bližu prošlost, a to je uspjesi i rad rukometnog kluba Dubrava u zadnjih 6-7 godina. Imamo se sad puno stvari pohvaliti. Moramo naglasiti da je ovdje bilo prvaci države godište 1994. pod palicom trenera Tihomira Kapitana i Zorana Mlinarića. To je jedan od najvećih uspjeha kluba u mlađim kategorijama. Zaslužilo je pljesak. Generacija 98. godište prije par godina pod palicom Zorana Mlinarića bila je treća u državi. I prošle godine kadeti Marina Klarića bili su također treći u državi. Ja se nadam da ćemo ove godine okusiti i finale. Evo, znači to su uspjesi. Hvala i vrijedni. O seniorima manje više svi sve znate. Promijenili smo momčad. Svake godine skoro to radimo, prisiljeni smo zbog ekonomske situacije. Gospodine Mikulić, hvala vam za podršku u europskim kupovima. Bili ste pokrovitelj i opet ćemo se javiti. Iako nema nikoga iz Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i šport, oni su nam također puno pomogli, tako da je njima jedan veliki pljesak. A ono čime se najviše ponosimo, to je
preko 150 mladih rukometaša u našem pogonu, preko 50 djece po školama rukometa u osnovnoj školi na našem području. Znači, to je jedan zalog za budućnost, jer i danas kad smo, evo, trenutno prvi na tablici, preko 3/4 kadra igračkog dolazi iz našeg pogona. Ja mislim da je to jedna velika stvar. To nije lako niti napraviti, niti održati. To je jedan strahovito veliki pogon i bez podrške ljudi iz upravnog odbora, kao što su gospodin Kazimir Duvnjak, gospodin Sičaja, gospodin Baković, ako sam nekog izostavio, molim da mi oprosti. Bez takvih ljudi mi jednostavno ne možemo dalje i niti ćemo moći svu tu djecu držati na okupu. Postoje razno razne ideje u mojoj glavi za prosperitet ovog kluba i našeg kvarta, od ideja da bi se trebalo ubaciti u dogovor sa gradom i europskim fondovima za pokušaj gradnje neke dvorane na našem teritoriju. Do toga čak sam hrabar reći da u dogledno vrijeme priprijetimo Nexeu i da to nije nikakav teret trenerima i igračima. To je jedna naša želja, ako se ostvari bit ćemo presretni, ako ne, nikom ništa, sve će i svojim tokom. Znači da postanemo drugi klub u državi, pa da vidimo šta će nam to donijeti i kako ćemo se onda u takoj ulozi ponašati. Zahvalio bih zbilja svima koji su oko kluba, koji pomažu i samim dolaskom na utakmice, a moram se posebno zahvaliti svim roditeljima u svim mlađim dobnim skupinama bez kojih sve to skupa ne bi išlo, jer ih, kako se kaže, žmičimo i do krajnjih granica da plaćaju toj djeci odlaske na turnire, pripreme, kupovine opreme itd. Kako vrijeme ide, tako je potreba i za pomlađivanjem vodećeg kadra u klubu. Ovom prilikom imat ću izuzetnu čast se zahvaliti gospodinu Kazimiru Duvnjaku i gospodinu Ivani Kutiji, koji ostaju dalje u klubu i bit će skupštinari, ali su gurnuli upravni odbor i u rad kluba svoju djecu. Gospodin Kazimir Duvnjak je doveo svoju kćer Marinu Duvnjak. A gospodin Kutija, koji danas nije bio mogućnosti biti s nama, doveo je svoju kćer Karolinu Marković i gospodina Zvonima Markovića. Ja bi molio gospodina Kazimira Duvnjaka da dođe do mene po jedno malo priznanje, što ne znači da se pozdravljamo, to je samo priznanje za sve ove godine provedene u klubu. Gospodine Kazimire, od srca vam predajem ovu zahvalnicu za sve što ste pružili. Evo, ja se zahvaljujem predsjedniku, zahvaljujem se klubu, to je moja želja. Vi znate, rođak Domagoj, šta je Duvnjak, šta ćete, nosi dio reprezentacije, ovaj puta nije uspjelo, ali inače ovo što mi pomažemo, pomažemo od srca, pomaže firma Kremo Boja Dubrava, svi znadete, pozivam vas isto tako da budete i kupci, svi Kremo Boja Dubrava. I dovoljno je reći samo da ste podržavatelji rukometnog kluba Dubrava i popust počinje već od 10%. No, dobro. A ja ću i dalje, hvala Bogu, služi zdravlje i tako dalje, prenosimo normalno firme na mlađe ljude i to nam je drago i da su tako uspješni. Mi smo skoro primili 3 mlađe ljudi. Vjerujte, ne zna se koji su koji bolji. I nije ono točno, mlađi su ovaki, su onako, nije točno. Treba i samo usmjeriti, ljudi imaju ambicije, ljudi imaju snagu. A mi smo podupirači, savjetnici i hvala Bogu da je tako. Eto, još jedan put hvala svima. Hvala vam. Gospodinu Duvnjaku, lijepo bih molio gospođu Karolinu Marković da u ime oca primi zahvalnicu za njegov rad u upravnom odboru i u samom klubu.
da ovdje možete kupiti viličar. Da. Crvene. Hvala se vam prisak. Imali smo plan uručiti zahvalnicu našoj mediji, no nažalost preduhitrio nas je svojim odlaskom, tako da ćemo zahvalnicu predati njegove obitelji, njegove supruzi naknadno. Evo, to bi bilo sve za ovaj, nazovimo, protokolarni dio naše svečanosti. Naravno da očekujemo od svih, jer inače ne budemo mogli ići dalje, svih veliku podršku, znači i od općine Dubrava i od grada Zagreba, da li je to skupština, gradonačelnik, od HRS-a, od ZRS-a, od Hrvatskog olimpijskog odbora, od svih podršku i svih gospodarstvenika da ostanemo glavni brend ove naše Dubrave i da pokažemo iz dana u dan da ovdje nije, kak mnogi prikazuju, razbojništvo od Kraša dalje, nego da se ovdje živi jedan pravi život, da ovdje se odgajaju djeca na jednom vrlo visokom nivou. Tako da ja bih vas molio evo sve zajedno u budućnosti za podršku. Želim vam ugodnu večer, želim vam da se lijepo zabavite uz naše dječke iz Markuševca, tamburaše, naše prijatelje, da si fino popapate i zahvaljujem našem domaćinu Davoru koji nam je evo ovako lijepo priredio da se svi zajedno zabavimo. Vidimo se na ovakvoj svečanosti za 5 godina, nadam se u istom sastavu i proširenom. I još jedan put živjeli svima.